Drugu godinu za redom se na memorijalu Ivica Birovčec zaigrao mini rukomet koji je privukao 49 ekipa u kojima igra velik broj rukometaša i rukometašica koji su tek započeli svoj sportski put. I od ove godine je znači mini rukomet ušao u neki master plan Hrvatskog rukometnog saveza. Znači mi smo malo ispred njih jer smo mi prošle godine pokrenuli taj trend mini rukometa i moramo krenuti od najmanjih. Znači vidimo da nam je svake godine, nažalost, nam rukomet gubi kvalitetu i sve i nadamo se da smo mi neki mali dio koji će uspjeti ići rukomet na neki viši nivou u Hrvatskoj. Je, mislim da svi mi možemo biti ponosni na ovakav jedan međunarodni turnir u Zaprešiću. Može biti ponosan naš muški rukometni klub Zaprešić kao organizator, ali i cijeli grad Zaprešić, jer stvarno u dva dana dovesti ovdje iz čitave hrvatske ekipe, ali i susjedne Bosne i Hercegovine, ekipe koje se natječu u ovim najmlađim uzrastima koji su najbitniji zapravo za poticanje djece da se bave sportom, je nešto na što stvarno mi možemo biti ponosni i trudit ćemo se stvarno iz godine u godinu ovaj turnir dizati za još jednu razinu više. Već po deveti put do ovdje Zaprešić i muški rukometni klub Zaprešić je domaćin ovog prepog turnira za mlade naraštaje u rukometu, skoro po 50 ekipa iz Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Još jednom zaista čestitam našim rukometašima na organizaciji. Domaćin je na turniru nastupio s velikim uspjehom. Momčad muškog rukometnog kluba Zaprešić, rođenih 2013. godine, osvojila je drugo mjesto, dok je momčad 2014. godišta osvojila treće mjesto. Ponosan sam na sve od prvog do zadnjeg. Imamo dečke koji duže treniraju, dečke koji su nam se tek priključili, ali svi su bili dio ovog velikog događanja, ali to njima jako puno znači. Tako da svi su sudjelovali u tome, puno emocija, puno je naboja, sve je to za njih veliki događaj. Već rekao, puno emocija, puno naboja. Vidio sam kad su bili izgubili u finalu, bili su tužni, no kad su išli po ono drugo mjesto i po treće mjesto, ipak je bio osjećaj. A to sve nestane, to su i dalje djeca, oni se igraju, samo je bitno da je ta medaljica tu oko vrata, da se druže, zabavljaju, to i je smisao svega ovoga. U biti u mini rukometu učimo osnove hvatanja, dodavanja, kretanja u prostoru, u biti, ajmo reći, aktiviramo cijelo tijelo kroz tu aktivnost, nakon toga prelaze na veliki rukomet gdje se stvari malo pojačavaju, ali tu su osnove, tu su elementi koji kasnije dolaze do izražaja. Ovogodišnje izdanje turnira bilo je i humanitarnog karaktera jer su se na njemu skupljala i sredstva za sugrađanku ratnicu Lavu koja boluje od spinalne mišićne atrofije.